Neka nas ti zvukovi vode uz rijeku Dravu kroz Koprivničko-križevački kraj. Dragi gledatelji, ja sam Rijana, dobrodošli u novu sezonu Kulturista. Zašto baš bluz i otkud bluz u Podravini? E, to je njegova ovoga... Bluz je bila moja fascinacija. Bluz je bila moja fascinacija još od kad sam vremena bil klinac. A jednako tak mi je fascinacija bila i ova podravska glazba, znači konkretno cimbule. Jedna velika sličnost sa onim delta bluzom. Razlika je jedna tom bila kad su tam radili na poljima pamuka, a ovdje na poljima kuruze i pšenice. Ali glazba je bila jako slična. Postoji jedna, nazovimo to, teritorijalna uvjetovanost. Znači kad znam, tam gdje si se rodil, to možeš najbolje shvatiti. Vi ste specifični po vašoj velikoj ljubavi prema vašem kraju. Definitivno. I vaša glazba je jako vezana s to. Kako bi vi, što bi vi istaknuli kao najljepše iz vašeg kraja? Rijeka Drava, to je naša ljubav, ali po me i bilo gore neke. Kaj nam je drago srce, pa sama nizina i polja kuruza. Sada to širi, ali nekak i Drava baš ona žila. Žila kucavica. Da, i fokus, i inspiracija. Evo nas tu. I fascinacija. Ko vas najviše voli osim ljudi iz vašeg kraja? Englezi i Amerikanci. Da. Oni najviše. Definitivno, da, da, da. Radio BBC, recimo. S obzirom da vas i BBC voli, da vas vole Amerikanci, Englezi i ljudi iz vašeg kraja, ja bi sad čula neki vaš blues i može vašu zajedničku ljubav sa glazbom. Može, Goga. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Kao najboljeg domaćina za Koprivničko-križevačku županiju, prvo ću vas pitati što je tako super u vašoj županiji da ste sve popularniji na turističkoj karti Republike Hrvatske? Pa evo, ovo je jako zanimljivo pitanje. Reklo bi sve, ali ne možemo, mislim da nemamo niti toliko vremena. Pa ono što ću svakako istaknuti, to je naša prirodna i kulturna baština, po čemu smo stvarno poznati i imamo se s čime pohvaliti. Evo, kratko ću nabrojiti naiva, naivna umjetnost koja je potekla upravo iz Hlebina, jednog malog mjesta u našoj županiji, a po kojoj smo poznati stvarno u cijelom svijetu bez pretjerivanja. Naravno, prirodna baština, vjerujem da su svi čuli, a nadam se da ćete i posjetiti našu Hrvatsku Saharu ili Đurđevečke pjeske kod Đurđevca. Tako da dalo bi se tu puno toga nabrojiti. Koje su onako najzanimljivije manifestacije koje bi vi istaknuli kad turisti baš moraju doći u ovo područje? Pa evo, i po tome smo jako poznati. Imamo naime evo 4 manifestacije koje su od županijskog značaja, ali i daleko šire. To su podravski motivi i renesansni festival koji se održavaju u Koprivnici u organizaciji turističke zajednice grada Koprivnice, legenda o Picokijima u Đurđevcu i veliko križevačko spravišće u Križevcima. A napomenut ću da i Picokijada, odnosno legenda o Picokijima i renesansni festival nose i oznaku u top manifestacije Republike Hrvatske. Gospođo Olenka, što turisti najviše vole u Križevcima? Pa, Križevci su grad povijesti, kulture, grad Svetog Marka Križevčanina i grad koljevka križevačkih štatuta. Tako da, tko god dođe, ima nešto naći za sebe. Štatut ili štatuti? Štatuti. Štatuti. Kako bi to objasnili nekome ko nikad nije čuo za to? Križevački štatuti su knjižica zapravo u kojoj se nalaze do tada nepisana pravila ponašanja u dobrom društvu i za punim stolom. Oni govore o tome kako piti, ali se ne napiti, kako se družiti, kako za velikim stolom kada se dešavaju nekakva događanja, fešte, kako podijeliti uloge, tko pjeva, tko govori, tko kada smije nešto raditi. Vrlo zanimljivo i vrlo lijepo za vidjeti u veselom društvu, uz dobru muziku. Osim toga, Križevci su poznati kao jedno malo mjesto sa čak 8 tornjeva, to jest sa 8 crkvi. Tako je, mi kažemo da smo grad 8 crkvenih tornjeva, znači Križevci su, evo, nekako su se ti tornjevi posložili u obliku križa. Ovdje se nalazimo pokraj Grkokatoličke katedrale, koja je zapravo sjedište Grkokatoličke biskupije u Hrvatskoj. U Križevcima imamo i zgradu koja je nekad bila sinagoga, jer je ovdje bio određeni mali broj židova, ali lijepa sinagoga. Također imamo nekoliko poznatih sakralnih objekata, Crkva Svetog Križa kod koje se desilo krvavi sabor križevački,
Zatim još jedan lijepi objekt u samom centru, župna crkva Svete Ane i čak i jedna mala pravoslavna crkva, tako da eto, imamo stvarno raznolike sakralne objekte koje ljudi mogu doći ovdje razgledati. Znači, dobri ste i u vjerskom turizmu? Dobri smo i u vjerskom turizmu, ali ne samo u vjerskom turizmu, nego i u adrenalinskom. Mi smo ulazište u Prigorje, znači kroz Križevce se prolazi na putu prema Kalniku, mjestu gdje mnogobrojni planinari već dugo, desetljeće, stoljeća dolaze planinariti. Biciklističke staze su posuda oko nas, paragliderska polazišta gore na Kalniku, tako da je stvarno za svakoga ponešto. Vi ste toliko toga sad nabrojali da se mi stvarno moramo primiti posla kako bi uopće dio uspjeli obaviti za ovu emisiju. Pa evo, nadam se da ste dobili onako početni uvid i želim vam dobar provod i sretan put po Križevcima i Kalničkom Prigorju. Hvala vam. Moj današnji gost kojem ću pokazati sve čari Koprivničko-križevačke županije dolazi iz daleke Australije. Hi, welcome Christian. Thank you so much for having me today. How do you like it so far? Perfect. Winter, but the sun's out. What else could you ask for? How much do you know about Croatian art? Unfortunately, nothing at all. So, I assume you don't know anything about naive art? No. I have a person who knows all about it and she's going to explain you everything about naive art and why this region is so important for it, okay? Perfect, I look forward to it. Okay, let's go. Bog, dobar dan, Helena. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, ovo je moj gost Kristijan. Dobrodošli, dobar dan. Hvala. Kako bi mu objasnili što je to naivna umjetnost? On je iz daleke Australije, ne zna ništa o naivnoj umjetnosti. Naivna umjetnost je specifičan oblik slikarstva i kiparstva koji se razvio upravo ovdje gdje se sada nalazimo, znači u Hlebinama, a mi smo trenutno u galeriji naivne umjetnosti Muzeja grada Koprivnice. Treba reći da se ona razvila iz nekakvog suradničkog elementa između slikara amatera, odnosno seljaka koji su ovdje živjeli i Krste Hegedušića koji je akademski slikar. Uvijek će tu biti jedan prepoznatljiv element Podravine i to najčešće kroz motiv pjetla. Naivna umjetnost krenula iz Hlebina u cijeli svijet. Koliko se je zapravo proslavila po svijetu i koliko bi bilo neobično da gosti iz Australije znaju nešto o naivnoj umjetnosti? Proslavila se u stvari jako, jako puno i postala poznata u cijelom svijetu. I u stvari nam nije neobično da ljudi iz Australije znaju, jer mi ovdje čak i u našoj maloj galeriji naivne umjetnosti u Hlebinama imamo goste, ne samo iz Australije, već zaista iz cijelog svijeta, dakle iz Brazila, iz Amerike. Postoji li način da se gost poput mojeg današnjeg nauči zapravo stvarati u stilu naivne umjetnosti i da nauči crtati kao naivni umjetnici? Pa postoji sigurno način da ga povežemo sa našom udrugom hlebinskih slikara i kipara Naive koja ovdje i danas djeluje. Što se nas tiče, mi za sad to pružamo priliku za učenje djeci od 8 do 12 godina kroz naš dječji kamp koji smo nazvali Cool Hlebine. Ljepota ovoga kraja kroz povijest je privlačila mnoge, pa i one koji su je htjeli posjedovati silom. Srećom, ova utvrda stoljećima je branila i obranila Podravinu. Stari grad u Đurđevcu, spomenik je kulture Republike Hrvatske i jedna od najsačuvanijih utvrda gotičko-renesansnih obilježja u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Beograd je pao, Osijek je pao, Virovitica je pala i evo tu na ovoj
Malo je utvrdi, tu su si zapravo Osmanlije, rekli bi po domaći, zobe strgali, jer su je dugo, dugo opsjedali i nikad je nisu uspjeli osvojiti. Silni Kulama Beg u jednom momentu je prekinuo opsadu, digao svoje šatore i otišao Slavu i Harač tražiti negdje drugdje. Dugo su Osmanlije opsjedali našu utvrdu i misleći da će izgladniti branitelje i domaće stanovništvo, u tome su naravno i uspjeli. Ostao je zadnji Pjetov Picok i na nagovor jedne mudre starice unutar grada kapetan se odlučio ispaliti tog zadnjeg Pjetlića na turski tabor. Taj isti Pjetlić je naravno ispucan, plasiran na turski tabor i silni Kulama Beg toga je vidio. Vidio da mi s pečenkama njega gađamo, mislio da još hrane imamo u izobilju, digao je svoje šatore i otišao drugdje. Iz legende o picokima nastala je jedna od najvećih manifestacija kontinentalne Hrvatske, Picokijada. Lani je održana već 50. put, a svake je godine sve spektakularnija. Preko 300 statista, pretežito domaćeg stanovništva, ali i brojnih udruga iz Hrvatske i inozemstva pod redateljskom palicom našeg Đurđevčana Kreše Dolenčića. Evo, zaista se izrežira jedan veliki spektakl sa izuzetnim pirotehničkim i scenskim efektima koje svake godine svjedoči preko 10.000 gledatelja. Kad se održava manifestacija da znamo Kristijana uputiti? Da... Evo, bilo bi nam drago da nam dođete. Evo, zadnji vikend u mjesecu lipnju, evo već 50 godina zadnji vikend se održava i tako i ove godine bude od 28. do 30. lipnja. Unutar same utvrde postoji galerijski prostor u potkrovlju koji izložbama velikih umjetnika oduševljava posjetitelje, ali i lokalno stanovništvo. Iza njih je recimo izložba Picassa, Marka Chagalla, a priprema se i izložba Salvadora Dalija. Đurđevečki pjesci su ostaci jedine hrvatske pustinje. Ta pustinja se nalazi na istočnom dijelu grada Đurđevca. U narodu je poznata pod nazivom Krvavi peski i Hrvatska Sahara. Kristijane, kako ti se sviđa hrvatska pustinja? Apsolutno epic. Koja je ljepša, ona u Australiji ili u Hrvatskoj? Hrvatska, definitely. Oh, come on, Hrvatska ima bolje pustinje od Australije, svaka čast. A sad ćeš i saznati sve zašto imamo Saharu usred Hrvatske, od čovjeka koji zna apsolutno sve o tome. Martine, našeg prijatelja i gosta iz Australije zanima kako mi imamo Saharu usred Hrvatske. Pa evo, mi se nalazimo na Đurđevačkim pjescima u Podravini, a Podravinu karakterizira rijeka Drava i ona je zaslugom njezine i kroz povijesti je donijela materijal, taj šljunak i pjesak otapanjem ledenjaka na Alpama. Znači, ona je donesla svom energijom rijeke ovdje, a onda je kasnije vjetar radio svoj posao, tako da imamo aluvijalno-eolski sediment, zvani Đurđevački pjesci. Oni su nekakvih 15 km dugi i jedno 3 km široki. Kad je Drava to napravila, odnosno znači, kad je nastala pustinja tu? Nakon zadnje oledbe. Uh-huh. Prilike ti? 10.000 godina. Turisti za sada mogu pogledati geografsko-botanički rezervat, mogu biti u Hrvatskoj Sahari u našem malom mini zoo gdje mogu vidjeti i deve i uživati u društvu i tih životinja. Ali imamo sad jedan projekt koji ćemo realizirati, koji je u fazi realizacije. Odabrana su nam evropska financijska sredstva. Napravit ćemo jedan posjetiteljski centar gdje će na jedan moderan, interaktivan način moći posjetitelji od bilo kud saznati kako su ti pjesci nastali, šta ih karakterizira. Karakterizira ih vrlo bogata jendenska flora i fauna. Tako da to će biti još jedan dodatni motiv s tim da će djeca moći imati i hostel za školu u prirodi. Evo, mi smo se ovako pripremili za pustinju jer smo čuli da ćete vi imati i jedan beduinski kamp. Pa naravno, mi sad imamo dosta tih prostora, imamo gdje će biti škola u prirodi, mislimo napraviti, to je cijeli gotov projekt sa ognjištem za vani u prirodi, da bi djeca u stvari na jedan slobodniji način mogli upoznati pjeske. Znači, u onom posjetiteljskom centru će oni vidjeti sve što, kako su nastali, šta tu sve postoji.
u školi u prirodi ili beduinskom kampu će moći uživati, igrati se, neformalno družiti, dotaknuti, uživati u tom pjesku, a u biti tu rezervatu će onda ono naučeno probati prepoznati i vidjeti. Jel imate koje životinje ovdje? Da, imamo svakako opasne životinje, imamo jednog endemskog cijelastog pauka, ali imamo i lavove. Naravno, ne radi se o pravim lavovima, riječ je o mravljem lavu. To je jedna mala životinjica koja radi jedan ljevak i hrani se sa štrcanjem pijeska mravima. Jesi čuo? Ima to u Australiji? Naravno, ima sve i svašta tamo. Ima još jedna jako zanimljiva stvar u vezi Koprivnice i vjerujem da je nisi znao, a to je da je to grad bicikla. Oh, really? Da. Okay. Zašto je Koprivnica grad bicikla i kako je do toga došlo? Pa Koprivnica je grad bicikla zato što svi voze bicikle. Ovdje kad se dijete rodi, prvi poklon je bicikl. Ima puno biciklističkih staza, svi vozimo bicikle i to je nekako prirodno da Koprivnica bude najbiciklističkiji grad u Hrvatskoj. 2005. godine postavljen je spomenik biciklu, to je rad akademskog kipara Alema Korkuta i onda je on pokrenuo jednu cijelu priču o biciklu i biciklizmu i nakon toga postavljeno je još 7 replika bicikala u užoj gradskoj jezgri. Osim što mogu pogledati te naše spomenike koje eto prikazuju jedno razdoblje kako su se i gradili, razvijali bicikli. Prije svega tu je i možete doći iznajmiti bicikl. Dođite vlakom u Koprivnicu, iznajmite bicikl i vozite se po Koprivnici i Podravini. Sljedeća stvar koja me zanima je vaš Oldtimer klub. Kad je on krenuo, čime se sve bavite i što sve pokazujete posjetiteljima koji dođu u Koprivnicu? Dakle, Oldtimer klub bicikli nastao je 2004. godine i to je zapravo ljubav prema biciklima, biciklizmu, tehničkoj kulturi, eto, tradiciji da se sačuva taj bicikl koji naravno je u voznom stanju. Dođite u Koprivnicu, ako nemate bicikl, mi ćemo vam ga osigurati. Kristijane, jesi spreman pokazati svoje sposobnosti u kuhinji? Definitely. Naše drage gospođe iz udruge Žena Bregi će ti pokazati jedno tradicionalno jelo za ovo područje. Koje je točno jelo? Bregovska pita, naša slastica koja je zaštićena kao kulturno nematerijalno dobro Republike Hrvatske. Kako se piti radi? Pa o našoj slastici, slatkoj, finoj, koja se sastoji od zebrožica, oraha i jabuka. Tebe ostavljam u sigurnim rukama, a ja idem isprobati nešto jako uzbudljivo i zanimljivo. Zahvaljujući vašem motocross klubu, svake godine ovo mjesto privlači veliki broj posjetitelja i turista. O kakvoj se manifestaciji radi, odnosno kakvom natjecanju? Pa znači, naš motoklub MK Karas Team svake godine održava utrke tu kod nas u Kozarevcu i to je dosta velika manifestacija za ovaj dio i naša, ajmo reći, općinu. I već je to jako popularno i privlači dosta veliku pozornost i gleda nas na naše područje. Mi svake godine imamo otvoreni, znači, tip natjecanja gdje su pozvane sve zemlje i ima i svih, ajmo reći, Slovenija, ove bližnje, Austrija, Mađarska, Srbija, znači sve regije koje su bližnje, većinom dobimo dosta veliku kvalitetu vozača, pošto imamo, ajmo reći, jednu od najkvalitetnijih staza u Hrvatskoj. Motokros vozač može postati svako, ali sad što se tiče same kvalitete mora zadovoljiti neke, ajmo reći, impulse od motorike vozača, fleksibilnosti i nadalje ako želi postići neke, ajmo reći, zapažene rezultate. Vi zapravo imate i uvijek otvorenu stazu za vozače iz cijelog svijeta koji mogu doći trenirati tu. Tako je, staza uvijek otvorena, nastojimo na tome da uvijek bude pripremljena, poravnata i da uvijek budemo vozači zadovoljni, pošto je to naša reklama. Odakle vam sve dolaze vozači? Pa za sad smo imali, znači, kako sam rekao, od Austrije, Mađarske, Slovenije, evo i danas je isto i Slovenaca tu puno i evo imamo jednoga iz Beograda, dečka,
Znači, većinom sve bliže, ajmo reći, bilo je dečki iz Belgije, Nizozemske, znači bilo je veliko kad smo imali evropska natjecanja, smo tu održavali 2011. Znači bila je, ajmo reći, cijela Europa pokrivena kod nas. Ja mislim da sam ja spremna ovo probati, bez obzira što nije slično onim motorima. Moraš prvo zapaliti. Ne moram prvo staviti kacigu. Motocross me jako ogladnio. Ja se nadam da vi imate nešto konkretnije od pite koju Kristijan radi sa gospođama. Naravno da imamo. Je li to neki tradicionalni recept? Tradicionalni je to recept, znači, našega podravskoga kraja. Kako se zove? Kotlet s trsja. Podravska klet u prirodnom ambijentu Bilogore, nadomak Koprivnice, uveseljava brojne posjetitelje još od 1976. godine. Starinski izgled interijera, koji između ostalog uključuje staru drvenu prešu, glinene vrčeve i gotovo muzejske eksponate, u kombinaciji s tradicionalnim autohtonim jelima, u potpunosti donosi doživljaj pomalo zaboravljenog načina života. Evo ga, dobar tek. Hvala ti, pridruži nam se. Hvala vam. Kakav je bio Kristijan u kuhinji? Prvi puta, svaka čast. I koji su tvoji komentari? Ma super, jer vo čeka da ga probam. Što misliš, bi mogu to sad doma sam pripremiti? Oh, ma kakim, može za 2 godine kad malo vežbam onda. Kristijan je ostao uživati u najslađim adutima Koprivničko-križevačke županije. A na kraju svih današnjih uzbuđenja podsjećam vas na službeni Instagram i Facebook profil Kulturista, na kojima očekujemo vaše prijedloge. Vidimo se već idući tjedan.